Udobno se smjesti i sa izdahom opusti tijelo. Ovu meditaciju posvećuješ unutarnjem osjećaju mira, sreće i povezanosti. I zato kao prvo ćemo opustiti tijelo. Sa izdahom opusti noge. Zatim sa izdahom opusti trbuh. Pa usmjeri svoju pažnju na grudni koš i sa izdahom opusti grudni koš. Opusti ramena, vrat, glavu i bilo gdje osjećaš još napetost, samo sa izdahom isprati taj osjećaj napetosti. I sada zamisli jedan izvor bijele svjetlosti iznad svoje glave. Iz tog izvora bijele svjetlosti, kao mjesečeva svjetlost, povuci jedan snop svjetlosti kroz glavu, vrat, grudni koš, trbuh i noge u zemlju. I isto tako iz zemlje povuci snop bijele svjetlosti kroz stopala, noge, trbuh, grudni koš, vrati glavu prema gore u onaj isti izvor beskonačne svjetlosti, beskonačnih potencijala. I puštaš da bijela svjetlost kao tuš prolazi kroz tvoje tijelo, čisteći te od svih tuđih energija, svih štetnih utjecaja. I onda reci unutar sebe: povezujem se sa višom božanskom svijesti, povezujem se sa svojom dušom i otvaram se u svom srcu za ispunjenost i za osjećaj povezanosti sa sobom, sa svojom izvornom prirodom i kroz to sa drugima. I otpuštam da na bilo kojoj razini se osjećam odvojenim, izoliranim, izgubljenim. Potpunosti otpuštam taj osjećaj izgubljenosti i nedovoljne povezanosti sa drugima, koji često zna stvarati osjećaj panike, nesanicu, zabrinutost. I zato u potpunosti otpuštam to da sam odvojena. Jer u meni je život. I taj život je povezan sa svime oko mene, uključujući i sa svim ljudima na svijetu. I moja duša je izuzetno snažna i samodostatna. I dopuštam si to osjetiti unutar svog srca, unutar sebe. Dopuštam si osjetiti vlastitu cjelovitost. Jedan čovjek može učiniti čuda. Više ljudi može učiniti više od čuda. I dopuštam si osjetiti svoju moć, svoju snagu, svoju povezanost sa drugima i sa božanskim izvorom i sa životnom inteligencijom. Sve to postoji u meni i ja si dopuštam to osjećati.
Sada je trenutak da bolje osjećam sebe i druge. Kroz fizičku odvojenost od drugih dozvoljavam si osjetiti još veću povezanost sa drugima na drugačiji način. Dopuštam si osjećati kako se drugi osjećaju, stišavajući svoj unutarnji glas. Napravit ćemo jednu vježbu. Ispred sebe zamisli osobu koja ti je draga i samo je gledaj u oči, pogledaj joj tijelo i pokušaj osjetiti kako se ona osjeća sada kroz ovaj period odvojenosti. Dopusti si osjetiti i vidjeti kako je ona, ta osoba. I dok je gledaš, dopuštaj vjerovati svom osjećaju koji ti dolazi. I otpusti bilo kakvu sumnju da to nije točno. Da ti ne možeš znati kako se osjeća ta druga osoba. Otpusti nepovjerenje u detekciju svog srca. I kada si dobila sve informacije vezano uz tu osobu, zahvalili joj, pošalji joj rozu svjetlost, podrške i ljubavi i onda je otpusti u bijelu svjetlost, njezin ili njegov lik. I vrati se u potpunosti u sebe. I reci sebi, dopuštam si osjećati povezanost s drugima i vjerovati da ja imam moć osjetiti kako se osjećaju drugi. I da me veseli ta spoznaja povezanosti. Dopuštam si imati suosjećanja i osjećati se kao dio zemaljske unije u kojoj svi prolazimo iste lekcije, usvajamo ista ili slična znanja i imamo samo različite ekspertize. Svaki od nas razvija određenu usku specijalizaciju, ali zajedno smo povezani osnovnim baznim lekcijama. I to u meni aktivira ljubav prema drugima i prema sebi. I osjećaj da želim pomoći drugima. Da želim da oni rastu upravo kao i ja. I u potpunosti otpuštam da sebe izuzimam iz te unije. Jer samo se ja mogu izuzeti iz te unije. Zemaljske unije. Jer joj pripadam
svojim rođenjem, svojim odabirom da budem ovdje. I u potpunosti otpuštam to da ja nisam bitan ili bitna. Jer to blokira osjećaj ispunjenosti i povezanosti. Kroz povezanost jačamo svoju ispunjenost, a kroz priznanje vlastite duhovne prirode si dopuštamo da budemo ispunjeni. I ja si sada dopuštam biti ispunjen, ispunjena sa potpunom sigurnošću da sam tu s razlogom. I dopuštam si uživati u lekcijama koje dolaze predamnom i sve štetne emocije koje me na bilo koji način osporavaju, otpuštam sada i ovdje. I onda dopusti da ljubičasta svjetlost prođe od ozgora, iz izvora, kroz tvoju glavu, vrat, grudni koš, trbuh i noge u zemlju. I onda počni širiti iz svog srca ljubičastu svjetlost prema van. I širiš je na cijeli grad, na cijelu državu. I širiš ljubičastu svjetlost na cijelu zemaljsku kuglu i na sve što postoji. Širiš i dalje na sve galaksije, na cijeli svemir. I dopuštaš si osjećati veselje i sreću i osjećaj ispunjenosti kroz povezanost sa svime, sa oduhovljenom životnom energijom koja postoji u svima i svemu. Kroz ovo se poravnavam sa svima. I dopuštam si veselje što sam tu i što imam priliku biti tu za druge i biti tu za sebe. Duboko udahni, izdahni. I polako se vraćaj na površinu u potpuno budno, svjesno stanje. I onda protrljaj dlanove ruku. Stavi dlanove na oči i otvori oči. I pogledaj ovaj prekrasan cvijet života koji otvara tvoje srce u povezanost sa svime i u sreću iz te povezanosti.